Evo, htio bih se osvrnuti na posjet premijera Plenkovića za dva dana u Srbiji. Htio bih samo ukazati na dvije stvari. Izgledaju sitnice, ali puno toga pokazuju. Prošle godine otvoren Srpski dom u Vukovaru. Prvo, nije došla ni premijerka Brnabić, nije došao ni Aleksandar Vučić. Ali su izabrali datum da dođu u Vukovar 16.10. kad je pogibija heroja Domovinskog rata, generala Blage Zadre. To je bila provokacija. I to smo ukazivali i imali smo problem da ta dva događaja se odvijaju isti dan i da se ne dogodi nijedan incident. Oni nisu htjeli odustati, nek su inzistirali na tom datumu. To je isto kao da sad naš premijer Andrej Plenković, suho zlato Milorada Pupovca, kako ga voli nazivati, da je izabrao 24.3. kad je bombardirana Srbija 99. godine. Kad oni tamo vjerojatno imaju svoje manifestacije i obilježavaju to i da je premijer Andrej Plenković odabrao baš taj datum da otvori Hrvatsku kuću u Srbiji. Evo, to je jedna usporedba. Druga usporedba, prije neki dan u Bijelom brdu u Slavoniji odigrana je reprezentacija hrvatskih Srba i Hrvata iz Srbije. Odigrana je, vidite ovo, Srbi iz Hrvatske igraju u dresovima boje srpske zastave. Hrvati iz Srbije igraju u neutralnim dresovima. Nema nigdje kockica, nema nigdje ničega, znači apsolutno nigdje. To mogu izgledati sitnice i jesu sitnice, da budemo iskreni. Ali puno toga pokazuju. Premijer Andrej Plenković 7 godina je hrvatski premijer i dolazi iz diplomacije, došao je iz Europskog parlamenta, ima silne veze po Europi, to sam on govori, to ne govorim ja, to on stalno ističe i govori. Moje pitanje Andreju Plenkoviću prije putovanja u Srbiju. Što ste dogovorili u ovih 7 godina? Što su vaš ministar vanjskih poslova Grlić Radman i vaši veleposlanici kako su pripremili ovaj posjet? Hoće li se Andrej Plenković vratiti iz Srbije o protokolima o nestalima? Hoće li Andrej Plenković sa premijerkom Brnabić, koji je njegov rang premijera, otvoriti poslije presuda haških prije 10 dana da Hrvatska ima pravo na ratnu odštetu za hrvatske logoraše i za porušene gradove i sela, hoće li otvoriti takva pitanja? Već vidim da počinje peglanje toga od Mate Granića, vječitoga sive eminencije Zrinjevca, ali vidim i Grlića Radmana, nije još došlo to vrijeme. Recite mi, molim vas, 2023. godina, kako nije došlo to vrijeme? Kad će doći to vrijeme? Ja nikad premijera Plenkovića nisam nazvao pogrdnim imenima. Što se može čuti sa Pantovčaka, što se može to čuti u sabornici, sa svakakvih ružnih riječi. Ali sam rekao na opozivu, kad je Domovinski pokret prije 5 mjeseci, 4 mjeseca, tražio opoziv premijera Plenkovića, glasno i jasno sam rekao: pustite te svoje priče, bajke, pelješki mostovi, ovo. Sve je to divno i krasno. Što ste napravili za nacionalni interes? Nacionalni interes je ovo rješavanje pitanja nestalih, ratne odštete sa državom koja je izvršila agresiju na Republiku Hrvatsku. Kad je pogodnije vrijeme, ako nije sada, kad gledamo brutalnu agresiju Rusije na Ukrajinu, kad vidimo da se cijela Europska unija ujedinila da se pomogne Ukrajini? Recite mi, što je Andrej Plenković napravio u tih svojih 7 godina? Da izlobira u Briselu, da izlobira kod svojih prijatelja Mađara, a ne da gledamo da juče potpisuje protokol o prijateljstvu između Mađarske i Srbije. Ako mi držimo do sebe, da smo nametnuli to pitanje, da ne može Srbija, ma apsolutno ništa u Europskoj uniji ni potpisati,
niti ući u bilo koje poglavlje da otvori, da smo to postavili, da je to Andrej Plenković u ovih 7 godina, a mogao je, a nije htio, to treba reći otvoreno, mogao je, a nije htio, to njemu je, za njega je to ne tema. Što sam rekao o tim uvredama, nikad ga nisam vrijeđao na osobnoj razini, nikad mu nisam prigovarao zašto on nije učestvovao u Domovinskom ratu, zašto on nije ovo, iz kakve je obitelji potekao, ne zanima me. Premijer si 7 godina, zbog 15.500 mrtvih, si dužan to riješiti sa Srbijom. Za porušene gradove, sela, za desetine tisuća ljudi koji su po logorima završili, dužan si to riješiti, a ne da te naziva Milorad Pupovac suhim zlatom. Za njega jesi suho zlato, što si za ove ljude koji su stvorili Republiku Hrvatsku? Što si za njega? Ja sam rekao na opozivu, vratit ću se na to, kad je bio opoziv. Gospodine Plenkoviću, ako to niste bili u stanju riješiti, niti pokrenut, niti podignut da se o tome priča u Europskoj uniji, da se o tome priča u Hrvatskoj, da o tome priča naš veleposlanik u Beogradu, gospodine Plenković, bit ćete zapamćeni kao najveći izdajnik hrvatskog naroda. Prema tome, otvoreno, glasno i jasno, pusti Schengen, pusti Pelješki most, pusti sve, sve to će, bilo bi prije ili poslije, godinu prije ili poslije. Ali gospodine Plenkoviću, mrtvi nam leže 30 i nešto godina, ne znaju obitelji gdje su, logoraši umiru sa 53 godina ne dočekavši svoju pravdu, a svom suhom zlatu Miloradu Pupovcu sve ste isplatili što ste mogli i trebali i niste trebali isplatiti. Pa ste isplatili i ljude koji su napali Republiku Hrvatsku, došli tu razarat, pa kad su bili zarobljeni, bili u loru, vi ste im isplatili ratnu odštetu. Što je sa hrvatskim logorašima? Što je sa nestalima? Gdje je to vaše suho zlato, ta vaša koalicija, da ste napravili sinergiju i da ste otvorili kanale prema Srbiji i da ste razgovarali o bitnim stvarima od nacionalne interese? Da ne spominjem tu granicu koja još nije riješena sa Republikom Srbijom. I čemu onda posjet gdje se oni izvlače, nećemo se vidjeti sa premijerom Vučićem. Pa šta ima veze što se neće vidjeti sa premijerom Vučićem? Pa vidjet ćeš se sa predsjednikom Srbije, Vučićem. Pa vidjet ćeš se sa premijerkom Brnabić. Što je vaša diplomacija dogovorila oko susreta što se tiče ključnih pitanja? Otvoriti kuću mogao je župan bilo koji ili bilo ko odići na nekoj nižoj razini, ko što su prošle godine 16.10. otvorili njihovi popovi u Vukovaru, srpski dom ili kuću u Kninu. Evo, hvala lijepo, ako imate kakvo pitanje, slobodno u bilo čemu.